jedna obljetnica, jedan evo datum koji je specifičan. Meni je specifičan jer smo ga evo donijeli na prijedlog meni dragih ljudi kojih više nema, evo Lea Ordanića i Gorana Leša koji se evo vrlo često sjetim, evo branitelje koliko vidim sve ih je manje. 31 godina je već prošla, puno je to godina, ali koje su ipak i dosta brzo prošle. Toliko nam je i država u biti stara. Pa lijepo se prisjetiti nama koji smo preživjeli to vrijeme, tih dana koji su bili stvarno jedinstveni u povijesti hrvatskog naroda. Polako i blijede te slike iz Domovinskog rata, blijedi sjećanje i vidi se i po odazivu branitelja. Danas ćemo gledati jedan dokumentarac koji evo, ipak nam pomaže da zapamtimo ta vremena. Tako, evo ja baš jedva čekam, s obzirom evo, da znam autora, gospodina Žeckog, koji evo, što god je napravio, činio toga vrhunsku stvar, tako da evo, veselim se današnjem filmu. Makar je tematika evo, teška, ali veselim se filmu. Sam film se odnosi u stvari na sve branitelje iz našeg dijela općine, bivše općine Ivanić-Grad, gledajući kroz dijela prvog interventnog voda.